Ognjen Stojanović iz Beogradskog trkačkog kluba s vremenom sati 8 i Jana Štefulj iz Atletskog kluba Sljeme sa sati 15 pobjednici su petog mostarskog polumaratona. Utrka je bila odlična, oduševljena sam stazom, vrijeme koliko je pomoglo, toliko je odmoglo. Znači, vjetar jako puše, to je moj osobni rekord. Ušli smo prvih 5 km na 15-12, 10 sekundi na 30-58. Ja sam mislio da mi se noge zamrznu u svakom momentu. Start utrke bio je na mostu Vojnu, sjeverno od grada, a planirana staza natjecatelje odvela do tržnog centra Mepa Smol, gdje je i ovog puta bio cilj. Pa dugo sam ja u sportu, ali trener sam krata, ski instruktor, pomalo počeo trčat, vidim da mogu i tu. Dolazim iz Beograda, član sam Atletskog kluba Veteran. Ovo mi je danas 394. polumaraton. Osim polumaratona, danas je održana i humanitarna utrka građana u dužini od 4 km. Meni je bio cilj da samo da učestvuje, da ne bude da nisam radio nešto, zašto ipak Franjo je naše dobro prijatelj i Mostar. Vrijeme je jako teško za trčanje jer čitavom dužinom staze puše jak vjetar koji udara direktno u prsa, tako da nije bilo ni malo lagano trčati, ali eto, hvala Bogu, uspio sam istrčati. Humanitarnu utrku trčao je i mostarski gradonačelnik Mario Kordić s nekadašnjim suradnicima iz Doma zdravlja, a sav prihod od utrke bit će usmjeren na liječenje žena oboljelih od malignih bolesti. Evo, ne mogu se pohvaliti rezultatom, koliko vidim, već u zadnjima smo. Dojmovi su super, evo, apsolutno podrška organizatorima ove prelijepe priče. Ovo je nešto što fali gradu Mostaru i što bi trebalo češće organizirati. Mi smo presretne, zaista, što smo partneri ovogodišnjeg polumaratona, odnosno humanitarne utrke i naravno sve smo lavice, sve smo pobjednice. Mislim da sam istisnuo svoj rekord do sadašnje. Povremeno ovako trčim i ovo je prva ozbiljnija utrka u životu. Da, evo, ušla sam u 8. mjesec, ali ja sam prošetala. Nisam ipak trčala zbog sigurnosti bebe. Predsjednik organizacijskog odbora Mostarskog polumaratona Franjo Lovrić rekao je da su se organizatori držali svih epidemioloških mjera, kao i da je u uvjetima pandemije sve bilo teže pripremiti. Ovo što se događa, jako smo zadovoljni, posljednji natjecatelji ulaze kroz cilj, nadamo se da će svi uspješno i sretno stići kroz cilj, evo da će ovo biti jedna jako lijepa manifestacija u ovom izuzetno teškim vremenima. Odlični rezultati, sjajna atmosfera, ali prije svega humanost i ove godine obilježili su Mostarski Run Weekend. Uz navedeno, posebnost utrke i tada trkači duž rute prelaze 7 gradskih mostova i rijeku Neretvu 7 puta, a prolaze i pored prirodnih i kulturnih znamenitosti grada. Pozdrav za Mostar veliki, hvala na svemu, vidimo se iduće godine. Hvala.